Radmila Lučić već više od dva mjeseca bezuspješno pokušava doći do lijeka klonazepam za svog supruga koji boluje od hronične neurološke bolesti epilepsije. Pokušala je rodbinskim vezama iz Hrvatske doći do njih, ali bezuspješno. Na granici nisu dozvolili ulaz lijekova u Bosnu i Hercegovinu. Kad su došli u Sarajevo na carinu, oni su meni obavijest poslali da ne može se tablete dobiti, da se mora i vrat nazad. Imao već jedan dosad napad, kako je prestao piti ove tablete, nema terapije. A do doktora se ne može doći, ne more do neurologa, a ovdje ne smiju da propišu nikakve tablete bez neurologa. Fizička lica ne mogu vršiti uvoz lijekova u Bosnu i Hercegovinu. Zakon nalaže da uvoz mogu vršiti samo ona tijela koja imaju odobrenja za uvoz, odnosno za koje Agencija za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine daje dozvolu. Kada je riječ o pošiljci koja putem pošte ulazi u Bosnu i Hercegovinu, a ukoliko je fizičko lice, praktično lice koje treba dobiti tu pošiljku, a radi se o lijekovima unutar te pošiljke, to u skladu sa važećim zakonskim propisima u ovom trenutku nije dozvoljeno. Transport i trgovina sa lijekovima i protok lijekova i dalje funkcioniraju normalno kao i sva snadbijevanja lijekovima u Bosni i Hercegovini, ističu iz Kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine. Moje prijedloge svi koji imaju posebne neke potrebe za pojedinim lijekovima da se obrate apotekama koji će posredstvom veledrogerija učiniti sve da taj lijek dođe. Iz javne ustanove Apoteka Sarajevo kažu da postoji nestašica lijeka klonazepam koji je namijenjen osobama koje boluju od epilepsije i bez kojeg život ovih osoba nije siguran. Navode da je pomenuti lijek u defekturi zbog procesa obnove rješenja o registraciji lijeka. Iz Ureda vlade Federacije Bosne i Hercegovine ističu. Uvidom u spisak lijekova koji imaju odobrenje za stavljanje u promet u Bosni i Hercegovini na web stranici Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine nalazi se lijek klonazepam. Obzirom da se navodi da je lijek trenutno u postupku obnove odobrenja, potrebno je obratiti se Agenciji za lijekove i medicinska sredstva BiH kako bi se započeta procedura obnove odobrenja završila što je prije moguće i kako bi lijek bio dostupan građanima u Bosni i Hercegovini. Obratili smo se Agenciji za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, no nismo dobili odgovor na naš upit. Koliko je vremena potrebno da se završi postupak obnove odobrenja za neki lijek i da li se na postupak obnove čeka više od dva mjeseca?